Bog ekipa, ja sam Teja i ovo je moj novi YouTube video. I video sam vam pripremila 11 činjenica koje sigurno niste znali o Donaldu Trumpu. Pa da ne dužimo s introm, pređimo na video. Činjenica, Trump ima svoju zvijezdu, svoju vlastitu zvijezdu, poput najvećih svjetskih poznatih lica. Trump u Hollywoodu ima svoju vlastitu zvijezdu. Ovu činjenicu zna jako malo ljudi. Počast mu je iskazana 2007. godine. Drugo, Trump je obiteljski čovjek. Američki, to jest bivši američki predsjednik i možda budući, ima 5 djece. Sina Byrona ima sa sadašnjom suprugom Melanijom. Sa prvom suprugom Ivanom ima 3 djece, a sa drugom suprugom Marlo Mapes ima kćerku Tiffany. Treće, ima vlastitu društvenu igru. Ovo je jako malo poznata činjenica, da je prije 12 godina predstavljena društvena igra Trump. Četiri, novčane navike. U televizijskoj emisiji Late Night Donald Trump je izjavio kako nikad nije koristio bankomat. Peto, uloga u filmu. U filmu Ghost Can't Do It iz 1990. godine Trump je glumio samog sebe. To sigurno sam da malo tko znao. Šesto, ne pije. Također je nepoznata činjenica da bivši ili možda budući američki predsjednik uopće ne pije alkohol. 7. O kandidiranju. Prije 5 godina kružile su glasine kako će se Trump kaj za predsjedničke izbore 2012. godine. 8. Trumpov toranj. Ovo sigurno već svi znaju, ali neki ne znaju da Trump ima svoj toranj i da je 2001. dovršen Trumpov toranj u New Yorku. Bila je to najveća rezidencijska građevina u svijetu. 9. Posjeduje palaču. Trump na Palm Beachu posjeduje vlastitu palaču sa 60 spavačih soba. Palača je izgrađena davne 1920. godine. 10. Pijuši ili novi američki predsjednik prije 20 godina bio je ekskluzivni producent natjecanja za Miss Universe, Miss USA i Miss Teen USA. 11. I zadnje, Bad Boy. Šverhani, dečko moj, sjetila sam se te pjesme. Šalu na stranu, zbog lošeg ponašanja u školi, roditelji su tada mladog Donalda poslali u vojnu školu u New Yorku. Tako da to bi bilo to od ovog videa. Ako vam se svidio, napacite jedan veliki like, pretplatite se na moj kanal, zapratite me na sve društvene mreže, zapratite i obavezno napiši koju činjenicu o Trumpu si doznao. Znao ako si već znao i nabaci jedan veliki like ako si doznao nešto novo o Trumpu.